sve ispred Zaječanog kluba Herceloških studenata. Moje ime je Mate Kovač, ja ću biti voditelj ove večerašnje tribine. Evo odmah na samom početku želim naglasiti nekakve razloge zašto se Zaječani klub Herceloških studenata osjeća pozvanim organizirati javne tribine. Kao prvo, smatramo da svi studenti koji dolaze iz Bosne i Hercegovine, tako i studenti iz Republike Hrvatske, da im se treba omogućiti da imaju stalan uvid u situaciju kakva je, koja je u Bosni i Hercegovini. Svi kao mladi studenti moramo se zapitati kakva je budućnost našeg naroda i kakvi ga problemi muče. Svi studenti, ukoliko na neki način drže do samih sebe, proširuju svoje vidike i načine razmišljanja, tako na jedan neizravan način mogu utjecati da sami biti se brinu i skrbe za svoj vlastiti narod. Pokušali smo biranim gostima i najaktualnijim, odnosno gorućim temama približiti studentima situaciju u kojoj se nalazi hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, pa smo tako imali, za one koji ne znaju, možda u 12. mjesecu tribinu pod nazivom Položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. U drugom mjesecu smo imali tribinu Stanje hrvatskih medija u Bosni i Hercegovini. Večera smo, pozivajući gospodina Bušića, želeli staknuti, znači, da nam upravo on može dati odgovore na pitanja koja danas muče mlade, odnosno ona egzistencijalna pitanja, zašto postojimo, kome pripadamo i na neki način kako usmjeriti svoj život. Gospodin Zvonko Bušić je osoba koja je u svom životu doživjela razne preokrete i činila je stvari koje u prošlosti pa i u sadašnjosti nisu prihvatljive, ali cijelo vrijeme svoga života je da ima želju pomoći svome narodu kako bi stekao svoju državu i da dobije napokon svoje dugo iščekivano dostojanstvo. I kako bi u svojoj državi također mogao njegovati svoju kulturu, jezik, običaje i temeljne ljudske i moralne vrijednosti. U njegovoj borbi koristio je nedopuštena sredstva i zato je debelo platio kaznu, možda čak i preveliku. 30 godina koje je proveo u zatvoru, za one koji ne znaju, dosta je sam sa sobom proveo vremena i proučavajući svoju um i dušu došao je do spoznaje da je svatko od nas na ovoj zemlji s nekakvom svrhom i da ima onih sila po njegovom mišljenju koje nastoje čovjeka učiniti bezvrednim i isprogramirati ga na neki način po neku vrstu pokusnog kunića. Na pitanja kako se oduprijeti relativizmu koji vlada današnje društvo i kako poznati samog sebe kako bi istinski mogli početi živjeti, mislimo da nam upravo gospodin Bušić može dati odgovor. Evo, pozivam ga da vas sve predstavlja. Sve vas od srca pozdravljam. Drago mi je da ste se odazvali ovakvom broju, a posebno mi je drago da vidim toliko mladih ljudi. Istina, ovo je bilo i namijenjeno. Jedan razgovor sa studentima ovdje u Zagrebu, bili oni iz Hercegovine, iz Bosne, ili iz raznih hrvatskih pokrajina. Jer ja znam da su te studentske udruge, odnosno studentski zavičajni klubovi podijeljeni na te razne pokrajine, ali za mene je uvijek bio i ostaće jedan hrvatski narod, jedan hrvatski nacionalni korpus. Obišao sam Hrvatsku uzduž i povrijeko, susreo se s brojnim ljudima. Osim jednog puta kad sam bio na koncertu, gdje sam vidio, gdje je bio Thompsonov koncert, vidio sam mnogo mladih ljudi. Inače, na raznim promocijama knjiga, uglavnom sam vidio starije ljude ili srednjodobne ljude. To me je nekako razočaralo, jer ako mladi ljudi, nemaju zanimanje i nemaju interesa gledati kud ide njihov narod,
što se događa u njihovoj domovini, ako se mladi ljudi ne zanose za junake iz prošlosti i heroje, onda ta domovina, odnosno ta država, nema budućnosti. Tužna je zemlja koja nema heroja. A evo, oni kojima je Hrvatska zapela u grlu i koji se bore na sve moguće načine da bi anulirali i uništili sve ono što je se postiglo u domovinskom ratu, oni pokušavaju uništiti sve tekovine domovinskog rata i pokušavaju nama nametnuti neka osjećaj krivnje, kao da smo mi narod koji nema pravo na sunce. Izgleda da im je žao da je hrvatski narod obranio svoju domovinu. Izgleda da im je žao i krivo da nismo doživjeli još jedan i daleko teži Blajburg. Jer oni vjerovatno imaju za ovu lijepu našu domovinu neke druge planove. Ali moramo im poručiti i moramo im reći da im ti planovi neće uspjeti, da unatoč današnjeg mrtvila i apatije u ovoj zemlji Hrvatskoj, hrvatski narod se neće tako lako pokoriti. Buknuti će iskra iz slavnog plemena, iz tvrdog kamena. I ako ustreba, opet će hrvatski čovjek skočiti jedinstveno kao prije 15 ili 20 godina i braniti svoju domovinu. Evo, još prije 6-7 mjeseci, kad me je gospodin Mate Kovač sa svojim prijateljom zamolio da dođem u zavičajni klub hercegovačkih studenata i da održim nekakvu tribinu, nekakvo predavanje, pitao sam se, pa ne znam što ću ja reći tim mladim ljudima danas. Ja sam čovjek s posebnom pričom, čovjek s jednim iskustvom koji je vama svima tako strano. A vaši su životi također meni vrlo strani, jer ste živjeli u druga vremena, gdje ste proživljavali sasvim drugačije sudbine, a da bi se ljudi razumjeli, moraju proživljavati slične sudbine, moraju i boliti slične boli, inače će se teško razumjeti. Nakon nekoliko mjeseci opet su me molili da dođem i ja sam tu ponudu prihvatio i htio sam se pripremat i pripremao sam nekakve teme da bih održao neku vrstu predavanja i onda sam došao do zaključka, ma koga vraga ću ja ovdje njima uštirkano i sterilno govoriti kroz nekakvo predavanje. Idem tim mladim ljudima ako njih zanima moja životna priča, idem k njima otići, podijelit ću moje misli, podijelit ću ono što me je najviše zanimalo u životu, podijelit ću svoju bol, iskustva i što sam iz te boli i stradanja naučio. Evo tu sam došao večeras i drago mi je da ste se odazvali. Imali smo malu
mali tehnički problem. Ne znam da li je to bio samo tehnički problem, jer smo trebali ovaj skup održati u jednoj drugoj prostoriji, ili je nekoga zainteresiralo da možda se ne govori više u Hrvatskoj. Jer izgleda danas ono što hrvatski diše, što hrvatski misli, to nije dobro došlo u Hrvatskoj. To nije više popularno. Hoće nas čak uvjeriti da je bio zločin i braniti domovinu. I na neki način mi to pristajemo. Mi se slažemo. Mi smo se ušutili. Ne bojte se. Ne bojte se ničega bojati, jer je Bog na našoj strani, jer je priroda na našoj strani i ljudska priroda čovjeka je ljubiti svoju obitelj, svoj dom, svoj narod. Varaju se oni koji pokušavaju uništiti sve etničke identitete, koji pokušavaju ubiti u čovjeku ljubav prema svojoj obitelji, prema svojom narodu i prema svojoj zajednici. Oni proglašavaju nacionalizam kao najveće zlo na ovome svijetu. Kao zločin protiv čovječanstva. A čovječanstvo je apstraktan pojam. Nacionalizam, pa zvali ga mi, mi smo tu zaokrenuli pa ga sad zovemo rodoljubljem, ili domoljubljem, ili patriotizmom, ali sve to skupa je jedna stvar. To je ljubav čovjeka za svoj narod, to je osjećaj čovjeka da pripada negdje na ovome svijetu. Jer kao što je hrana i voda čovjeku potrebna, kao što mu je potrebna kuća, to je krov nad glavom, tako on ima jak osjećaj da pripada negdje. Ako nigdje ne pripadate, vi ste kao slamka na vihorovima. Pripadnost je prirodna potreba čovjeka. Jednu stvar želim istaknuti svakome od vas. Zamislite se nekad kad sami sa sobom razgovarajte i postavite si pitanje, odnosno pitanja. Tko sam? Kud idem? Otkud sam došao? Zašto živim? Koji mi je smisao postojanja i života? Da li živim samo zato što sam rođen? Ili ima neki dublji smisao? Što želim u ovom životu? Pazite na ta pitanja i pripazite na svoje vlastite odgovore. Vidjet ćete kako se s vremenom ti odgovori mijenjaju. Ja sam proveo dugo vremena na mjestu koje bih najbolje opisao kao pakao. Imao sam vremena dosta razmišljati o sebi, o životu, o problemima političkim, filozofskim, vjerskim, duhovnim, gospodarskim i svim drugima. Drago mi je i zahvalan sam sudbini da sam imao tako naporan život i da sam bio tamo gdje sam bio. Jer doista neispitan život nije vrijedan življenja. Trebamo se često ispitivati sami sebe. Trebamo razmišljati i sami sa sobom i razgovarati. Čovjek je psihološki
i tjelesno vrlo, vrlo slabo stvorenje. Mi smo krhki, mi smo ranjivi, ali dok živimo u ovom životu nekako zaboravimo te svoje skromne početke, nekako se osilimo. Taj naš ego naraste kao velika planina. I ne sjetimo se tih naših slabosti. Ja sam nakon svih svojih iskustava došao do dubokog uvjerenja da ako čovjek makar jedan put u svome životu ne zaviri duboko, duboko u svoju vlastitu dušu i ne prepozna te naše slabosti, ne ugleda ponovo svoje te skromne početke i tu kratkoću ljudskog života. I onda u svjetlu toga što je prepoznao, ako ne pročisti svoju dušu i izgradi svoju osobnost ponovo, takav čovjek, bojim se, da nije sposoban živjeti moralnim životom. Takav čovjek može se izgubiti u ovom materialističkom svijetu, a materializam je danas u zapadnoj civilizaciji tako jak. Ima tako snažan utjecaj da ne dozvoljava nikakav uzvišeniji smisao života. A bez uzvišenog smisla života nema života. Meni je gospodin Mate Kovač pričao da je ovdje nedavno došao jedan čovjek iz Kanade i započeo neku vrstu duhovnih vježbi ovdje i da je na samim početcima tu dolazilo samo malo ljudi, da ih danas ima 300, 400 ili 500 koji svakog se utorka okupljaju. To je fenomenalno u današnjem ovom svijetu. Jer doista danas smo postali tako materializirani i zaboravili smo svoje duhovnosti, zaboravili smo svoje tradicije, zaboravili smo za Boga i domovinski rat. A to je velika nesreća. Jer ako tek 15 godina nakon što je hrvatski narod kroz veličanstvene pobjede svojih ratnika branio i obranio svoju domovinu, danas se događaju stvari da se pogasi plamen na oltaru domovine. I nema protesta, nema demonstracija, nema organiziranih odlazaka, ni starih, ni mladih, da bi otišli gore i zapalili taj plamen. Naši junaci, heroji, se lavovski bore u Hagu protiv međunarodne kamarile koja želi izjednačiti obranu domovine sa zločinom, odnosno žrtvu sa napadačem. Naše novine o tome ne pišu. U Hrvatskoj je na medijsko polje posijan korov. Soroš nije tu došao i uložio 50 milijuna dolara jer je volio Hrvatsku. On je došao tu da bi napravio ovo stanje kako je danas. Ali njemu ja mogu oprostiti. On ima svoje ciljeve, svoje planove. Ali onim Hrvatima koji danas upravljaju Hrvatskom i koji danas očito je Hrvatsku vode u neke nove asocijacije,
koji govore o Zapadnom Balkanu, bojim se, i strahujem da će nas odvesti u taj Zapadni Balkan. Da ćemo izgubiti sve što smo dobili u Domovinskom ratu. A prijatelji dragi, što će od nas onda biti? Doći će vrijeme kad nećemo se moći ni okupljati, ni govoriti. Jer ja se sjećam vremena kad je se za hrvatsku pjesmu ili za samo izjavu da je čovjek Hrvat odlazilo u zatvor. Sjećam se jedne priče, odnosno čitao sam negdje, ne znam ni ime knjizi. Sjedila je u nekoj zemlji jedna stara gospođa i bio njen 70. rođendan. Došli su njeni unuci, njena djeca i ona je sjedila u svome vrtu sama nakon veselog dana. Imala je svojih potomaka, ne znam, 30-ak. I ona je razgovarala, jer nije bila vjernica. Ali svi su joj bili živi i zdravi i zgodni i školovani. I ona je sama sa sobom razgovarala da osjeća da bi trebala nekome biti zahvalna. Da je tako sretna, da je tako imala ispunjen život, ali ne zna kome bi mogla i trebala biti zahvalna. Ona može biti zahvalna vlastima te svoje domovine, koji su imali red, koji su imali zakon, koji su branili interese te zemlje. Ona može biti zahvalna također svojim precima, svojim pradjedovima i svojim očevima i samoj sebi. Da su pazili, da su kad su tražili svoje partnere u životu, da su čuvali svoj identitet. I upravo radi tog identiteta, radi tog obiteljskog identiteta i etničkog, odnosno narodnog identiteta. Jer narod ništa nije drugo nego proširena obitelj. Davno je Platon još tvrdio da na ovom svijetu, na ovom svijetu i ovom životu jedine svetinje za koje smo sigurni da su naše. To su naša djeca, to su naši očevi, naši djedovi, naši preci i naš narod. Zato smo apsolutno sigurni da su naši. Bog je svemogući, tajna koja ljudski um nikad neće spoznati. Ali sami Bog je na ovu planetu Zemlju napravio jedan vrt i posijao ove narode koji govore svojim jezicima. I ja mislim da je taj vrt upravo tako šaren sa toliko cvijeća i zanimljiv i lijep i bolji nego kad bi ga sada globalizirali i pretvorili u jedan cvijet, pa taman kad bi taj cvijet bio ruža. Dakle, zato sve ove megalomanijske nakane da učine od svijeta globalno selo, da unište sve etničke identitete i da pretvore ovaj svijet u nekakvu životinjsku farmu u kojoj će oni kroz svoj novac, a novac je danas, nažalost, postao Bog. Dakle, u kojim će oni upravljati tim robljem bezličnim, bez imena, bez prezimena i bez ikakvih drugih ljudskih kvaliteta. Jer doista,
čovjek ako nema unutarnju snagu, ako nema živi duh, kad umre ono u nama, ono unutarnje, onda smo mi samo živi mrtvaci. Apsolutno ne postojimo. A najgore, najgora je sudbina. Najteže i najnepodnošljivije stanje čovjeka kada on ima osjećaj da mu život nema smisla. A kako čovjek može imati smisao svog života? Može ga imati vjerom u Boga i zagrobni život i može ga imati u potvrdi sebe kroz svoju obitelj i svoj narod. Veliki Dostojevski je također rekao da je tajna ljudskog života, da tajna ljudskog života nije samo da se živi, nego da se ima nešto zašto se živi. Također je u jednoj svojoj vrlo dubokoj misli rekao da ima mnogo toga na ovom svijetu što je sakriveno od nas, smrtnika. A zato nam je dana tajna. Neka tajanstveni osjećaj žive veze s jednim drugim uzvišenim nebeskim svijetom. I korijeni naših misli i naših osjećaja nisu od ovog svijeta, nego su u tom drugom svijetu, u tom nebeskom svijetu. Zato svi filozofi povijesti su došli do spoznaje da se bit stvari ne može odgonetnuti i spoznati na ovome svijetu. Bog kao da je uzeo sjeme s tog drugog svijeta i posijao ga ovdje na zemlji, niklo je sve što je moglo niknuti. Ali raste i žive. Samo dotle, dok čovjek ima tu tajanstvenu vezu s tim drugim svijetom, s tim uzvišenim svijetom. Ako ta veza ikada oslabi ili ako bude uništena, onda čovjek postaje ravnodušan prema životu i počinje mrziti život. Ja vam kažem, dragi moji mladi ljudi i drugi, da je ovo što se vidi danas u Hrvatskoj i ne samo u Hrvatskoj, nego i u svijetu katastrofa. Ovo je, kako ja znam to obično reći, da imam dojam da sam došao u nekakvo groblje ili u ludnicu. Ljudi su se svi atomizirali. Ljudi su se svi uplašili. Nema nitko više volje ni za što. Nestalo je ideala, nestalo je starih priča, nestalo je starih istina. I ako mi ne nađemo načina probuditi u našoj duši i u našem srcu te stare ljubavi, te stare istine, te stare ideale, onda je prošla baba s kolačima. Neće od nas biti ništa. Ja sam evo davno još u svojoj mladosti zanosio se s nekakvim snovima i idealima gledajući što se događa tom našem hrvatskom narodu. Ona davna vremena pritisak je bio silan. Hrvati su stradali i lijevo i desno. Hrvatsko se ime nije smjelo izgovoriti. Jedino se moglo čuti nekakve priče koje su se potiho šaptale o stradanjima u Drugom svjetskom ratu, o Blajburgu, i moglo se pročitati od hrvatskih pjesnika neke pjesme koje su dali naslutiti
o tim hrvatskim junacima, o hrvatskoj prošlosti, o Hrvatima i hrvatskome kraljevstvu iz davnih vremena i o borbi Hrvata za svoju slobodu, za svoje ideale. Bili su to Kranjčević, bili su to Matoš, Tinujević i ostali. Bilo je tu i tamo uzora meni kao mladom čovjeku. Uzora koji su mi na jedan put na jedan način osvjetlavali put i pokazivali smjer, jer su odlazili u zatvore, u tamnice. Sjećam se, jedan put sam kao desetogodišnji mladić našao nekakvu pjesmu, odnosno stranicu iskinutu iz knjige Jedan listić, jer izgleda pjesma bila, nije bila po volji tadašnjim vladarima, u kojoj je pisao, mislim da je to Mateševa pjesma bila: domovino moja, tvoje sunce pada, ni umrijeti za te, Hrvat, snage nema, dok ti tuđin majko tuđu propast sprema. Dragi moji Hrvati, Hrvatice, u ta vremena doista nije se smjelo ništa govorit, a još manje radit za Hrvatsku. Ali eto, u meni se tada rodio neka prkos. Ja sam tada vjerovao u te ideale i sam sebi si zadao: e pa, ako nema nigdje, ja ću se posvetiti toj borbi i ja ću borit se za hrvatsku slobodu, pahut puklo puklo. I otišao sam tim pravcem i završio sam tamo gdje sam završio. Ali nije mi žao žrtava, ne kukam nad svojim patnjama, jer su me te patnje naučile što to je život. Nema života bez patnje. Ja vam kažem i ja vam potvrđujem da život bez patnje i stradanja nije život. Da život bez ideala nije život. Ako čovjek ima određene ideale, ako nije za te ideale spreman žrtvovati sve pa i sami život, onda ne vrijedi čovjek ili ne vrijede ideali. Čitav moj život svjedoči da sam vjerovao i borio se za te hrvatske ideale. Neki ljudi u meni gledaju fanatika, idealistu. Neki kažu da sam terorist. A ja sam jednostavno čovjek koji je volio svoj narod i koji je htio raditi za svoj narod, a neprijatelji hrvatskog naroda su to progonili i nisu mi dali mira, ni ovdje u domovini, ni u tuđini. Vi ste to najbolje osjetili za vrijeme domovinskog rata, kad je Hrvatska bila napadnuta. I izgleda da Hrvati kao narod samo znaju ustat na noge i boriti se za svoje kad ih se napadne. Ne znam da li je istinita ona kletva kralja Zvonimira. Ne znam da li su istinite one priče o Anti Starčeviću i njegovom razočaranju u hrvatski narod. Ali kad gledamo povijest Hrvatske, sve tamo od Pakta Komenta 1102. godine, kada smo išli s Mađarima u personalnu uniju, te onda kad su Mađarsku potukli osmanlijske sile, odmah smo iduće godine išli Ferdinandu Habsburškom. A kad je se raspala Austro-Ugarska nakon Prvog svjetskog rata, mi smo onda išli Srbima i njihovom kralju.
I eto, Srbi su nas preveslali dva puta žedne preko rijeke i htjeli nam zatrti sjeme naš. I u Domovinskom ratu smo se izborili i obranili domovinu. I evo opet ne znamo cijeniti tu domovinu, nego naše političko vodstvo sprema nam neke nove asocijacije, neka Zapadni Balkan, a Hrvatska zemlja je tako bogata i tako lijepa i upravo iz toga izvire naš problem. Da je Hrvatska negdje u nekakvoj pustinji, nitko ne bi ovdje dolazio, niti bi nam pokušavao zamutiti vode. Pustili bi nam da upravljamo svojom sudbinom. Međutim, upravo zato što je Hrvatska bogata i lijepa, zato je hoće svatko pokoriti i zato hoće naše sjeme zatrti. Ali evo, hrvatski narod je već 13 stoljeća održao se na ovom području, na ovoj lijepoj našoj domovini. Ne znam kako i na koji način su hrvatski preci osvojili ovaj divni kraj. I nije to više ni bitno. Ali su se održali tih 13 godina. I evo sada, nakon 9 stoljeća poluslobode i neslobode, kad smo dobili svoju državu, mi je ne znamo cijeniti. Zapitajte se o tome, molim vas, često. Jer doista, nakon toliko stoljeća, jedinstvenim snagama, ajmo reći, i hrvatskih partizana, i komunista, i ustaša, Hrvati su izborili svoju slobodu i položili taj povijesni ispit. Ali oni koji su bili protiv Hrvatske i kad su vidjeli da je se čudo dogodilo da su Hrvati uspostavili svoju državu, oni su na sve moguće načine, duhovno, gospodarski i politički, išli za tim da ta država, da se ta država ogadi tom hrvatskome narodu tako da dođe stanje kad mnogi Hrvati će početi govoriti pa bolje je bilo prije nego danas. Šta nam je trebala ta država? Ali prijatelji dragi, opet ponavljam, obitelj i narod i etnički identitet su najveće svetinje u ovome svijetu. Danas su takva vremena kad se te stvari progone, kad se oni ismijavaju, ali vjerujte mi da će uskoro početi puhati drugi vjetar, već se to osjeća u Europi, i da će se ovaj podivljali kapitalizam također urušiti. Vjerujte mi da ovo, kao što je 20. stoljeće bilo stoljeće tih ludih, totalitarnih ideologija, bez obzira kako se one zvale, 21. stoljeće bit će stoljeće bitke za etničke identitete. I mi Hrvati moramo biti pametni, biti mudri i obraniti ovaj hrvatski identitet, obraniti ovu državu koju danas imamo. Nećemo dopustiti da ovo izgubimo. Jer svijet ide
u jednom pravcu i mi kao Hrvati moramo biti svjesni da nam je ovdje u ovih idućih nekoliko godina da nam se radi o biti i ne biti. Da li ćemo mi ići u Europu, da li ćemo mi ići u nekakve druge asocijacije, pitanje je u prvom i glavno u nama. Jer ako mi kao ljudi nismo faktor, ako mi nemamo duha, ako mi ne vjerujemo u se, i ako mi idemo slabi, razjedinjeni, ma bilo gdje išli, nigdje nam nitko pomoći ne može. Taj svijet koji lije krokodilske suze ili pokazuje veliki interes za Hrvate, pomažu novcem, to su sve floskule i laži. Oni hoće naše slavonske ravnice, oni hoće našu čistu vodu, oni hoće naš lijepi Jadran. To je ono što oni hoće. I nažalost, u ovom materializiranom svijetu oni nam nude čitavi taj nemoral, nude nam ovu anarhiju, nude nam materializam, nude nam beznađe, nude nam smrt. I doista, prijatelji, u Hrvatskoj stanje je katastrofalno. Pođite ulicama Zagreba ili bilo kojeg grada i gledajte kako ljudi traže po kantama za smeće. Slušajte kakvim jezikom mladost govori. Kakav je vulgarizam. Kakve su psovke. A onaj ko ima vulgaran jezik ne može imati čistu dušu. A od čistoće duše zavisi i sreća čovjeka. Moj životni san se je na jedan način ispunio i vjerujte mi, za vrijeme Domovinskog rata, kad sam bio u zatvoru, ja sam strepio za budućnost Hrvatske i Hrvata, ali sam također plakao od radosti. Jer doista, ostvarenje čovjekovih snova je takav osjećaj koji je nemoguće opisati nikakvim riječima. Nema tih riječi kojima se to može artikulirati. Ali vam moram reći, unatoč ovog što ja iznosim od krizi duha u hrvatskom narodu, među Hrvatima. Takvo je stanje ne samo u Hrvatskoj, nego u Europi. Ali vam moram reći da hrvatski čovjek voli svoj narod i svoju zemlju više nego i jedan drugi narod i čovjek u svijetu. Jer doista, ja sam to osjetio, jer ja sam davnih onih olovnih godina sa svojim prijateljima podigao taj hrvatski barjak i taj izljev ljubavi Hrvatske i brige za nas, to se ne može opisati. To vam ja kažem da nema u svijetu. Unatoč svega, evo, mi smo danas tako nesložni i tako jadni. Nemamo zajednički glas, događaju nam se svakakove stvari, ali sutra neka hrvatski narod bude napadnut,
opet će se dignuti na noge. I evo jedan, nedavno mi prijatelj reče, mi smo Hrvati, čudan svijet. I mi ne znamo pliva dok nam se kao magarcu ne zalije voda za uši. I to izgleda tako. I želio bi reći da ova naša domovina, takva kakva je i lijepa i bogata, pripada posebno vama, mladi Hrvati. Naši su je preci ostavili i branili, za nju stradali, za nju patili. I vi je morate prenijeti na djecu vašu. A upravo zato što je bogata i lijepa, zato će uvijek biti i danas ima raznih nasilnika i osvajača koji će htjeti osvojiti. Zato ja se nadam da ćete uvijek pokazati spremnost i braniti je i odbraniti od tih osvajača i njihovih grabežljivih apetita. Meni je bolno i teško da je stanje ovako kako je. I onaj među vama koji je sretan s ovim stanjem, onda nešto s njim nije u redu, ili on ne zna. Ne zna što se sprema. Zato bi želio, ponovo ponavljam, da preispitate svoje duše, da upitate sami sebe ona pitanja tko sam, što sam, gdje idem, kuda, zašto živim, gdje pripadam. I gledajte svoje odgovore. Vidjet ćete kako se mijenjaju. Meni je žao večeras da sam ja ovako skačem s brda s dola i meni se vrti u glavi i teško me se doima ovo teško stanje. Nemojte od mene očekivati da ja imam nekakav magični štap. Ne mogu ja dati nikakvu nadu, niti oživjeti duh ljudima koji sami neće preispitati svoje vlastite duše. Na vama je pojedinačno da zavirite duboko u svoje duše, da najprije pometete ispred svog praga, da razgovarate s prijateljima, da onda stvaramo tako jedan kolektivni duh i zajedništvo i da se ne damo i da se nećemo dopustiti da se s nama manipulira. Očistite svoj jezik, nemojte biti vulgarni, budite pristojni, pođite sami od sebe malim sitnim koracima. Možda će onda biti nade. Nemamo mi ništa protiv onih koji nisu Hrvati, a žive danas u Republici Hrvatskoj. Dapače, ja sam na brojnim skupovima posebno isticao i naglašavao da pozdravljam sve građane Republike Hrvatske. Bez obzira koje vjere oni bili i bez obzira kojoj ideologiji oni bili skloni. Međutim, pozdravljam samo one koji Hrvatsku prihvaćaju kao svoju domovinu. A one koji se vraćaju u Hrvatsku ili koji žive ovdje u Hrvatskoj, a mrze Hrvatsku i ne prihvaćaju je kao svoju sudbinu i kao svoju domovinu, tim želim reći, ima u Americi jedna
lozinka koja se često čuje, Ameriku ili je voli ili je napusti. E tako je i ovdje, to vrijedi i za Hrvatsku. Hrvatsku ili je volite ili je napustite. I nije... Uopće važno iz kojih krajeva Hrvatske ili iz kojih krajeva BiH, pa čak i iz dijaspore Hrvat dolazio. Važno je da on voli Hrvatsku, ovu današnju maticu domovinu i hrvatski narod kao takav i radi na boljoj i sretnijoj budućnosti za taj narod. Ovdje u zadnje vrijeme posebno moram kao zadnju misao reći, u zadnjih posebno 10 godina veliki je udar i smijavanje Hrvata iz Bosne i Hercegovine, a posebno iz Hercegovine. A nije slučajno, ja mislim, da je prvi hrvatski kralj baš krunjen negdje u Hercegovini. Te hercegovačke gene su rasijane po čitavoj Hrvatskoj. Te hrvatske gene iz Hercegovine su od Vukovara do Pule, od Zagreba do Splita. I baš iz tih kamenjara su uvijek rađani ljudi i junaci koji su branili hrvatsku domovinu od svih vanjskih neprijatelja. I kad je god zatrebalo, oni su uvijek najviše ginuli za tu Hrvatsku. I Hrvatska im je to slabo plaćala, slabo vidjela i slabo bila zahvalna. A u zadnjih 10 godina ta Hrvatska postala je upravo tim ljudima maćeha. I to je nepravda koja će se također, nadam se, uskoro ispraviti. Jer doista gdje god sam dolazio, ima ljudi koji su ili iz tog kraja, ili su lozom iz tog kraja, ili su čak 300 ili 400 godina prije pošli i odselili iz tog kamenjara. Dakle, ima tu nešto mitsko, nešto legendarno. A upravo ti mitovi, legende su važne da bi narod živio. Život i svijet je pun paradoksa, pun tajni. I to nikad nećemo spoznati i nikad nećemo potpuno otkriti. Ali treba živjeti i treba se boriti. A borba i je život. Život bez borbe nekako je ulijeni se, umrtvi se i čovjek postane nekako duhovni mrtvac. Dakle, Kranjčević je davno napisao: čovječe, mrijeti ti ćeš kad u ideale svoje počneš sumnjati. Probudimo ideale, probudimo svoj unutarnji duh i vjerujmo u budućnost, imat ćemo budućnost. Spasimo svoju dušu, oživimo duh. Duh i duša spasit će sve ostalo, riješit će sve gospodarske, političke i druge probleme ovoga života. Hvala. Doista,
iscrpan. Ako neko od vas ima neko pitanje, evo, sad je pravo vrijeme da ga postavite. Dobar dan, ja sam Ivan Pančić. Samo bih želio postaviti pitanje, čitao vrijeme za vrijeme predavanja vašeg. Spominjali ste ljude koji imaju neke druge planove za Hrvatsku, vjerojatno ste to spominjali u negativnom kontekstu, pa mene zanima, možete li točno precizirati ime i prezime tih ljudi ili točno precizirati, mislim, kad je već radi. Možda je pitanje malo smiješno, ali da se ne okoliša, da se točno regne koji su ti koji imaju neke planove za duhovno, ekonomski kulturi koji iskoristuju Hrvatsku. Evo, u prvom redu, Franjo Tuđman, utemeljitelj Hrvatske države, je bio vrlo mudar, dalekovidan čovjek. I on je inzistirao da se Ustav Hrvatske uvede zakon, da se to stavi u Ustav, da Hrvatska ne smije i ne treba nikada više ići u bilo kakve asocijacije. Međutim, može se svašta dogoditi i oni treba, u Saboru treba dvije trećinske većine, dvotrećinska većina da bi se taj zakon promijenio. I mi vidimo što radi, gdje putuje i šta obećaje naš predsjednik. Također, premijerka nedavno odlazi, govori se o zapadno-balkanskim asocijacijama. Ja znam pouzdano da iz Amerike i Engleske posebno se guraju takve asocijacije. Dakle, ako mi kao narod izgubimo svoju suverenost i prihvatimo te asocijacije, onda sve što je stečeno u Domovinskom ratu ode niz rijeku. Sve žrtve, sve patnje, sva stradanja su uzaludna. Dakle, tu će svijet protumačiti, to je se nekakva pogreška. Hrvatski Domovinski rat je bila nekakva pogreška koju treba ispraviti. A možemo li mi to dopustiti? Hoćemo li mi to dopustiti? Dakle, moramo biti jasni, ovdje se događa kod nas izdaja Domovinskog rata. Trebamo biti jasni na putu. Za Boga, ja sam bio nedavno u Vukovaru, obišao Ovčaru, i održao govor u Vukovaru. U Vukovaru su takve napetosti. U Vukovaru se događaju incidenti da zapravo slučajeva ima da su pokradena je hrvatska kuća i stvari koje su pokradene iz te kuće su u nekakvom, šta ja znam, obnovljenoj kući nekakvog srpske obitelji i ova Hrvatica ili hrvatska obitelj nema pravo ništa reći nego prolazi svakodnevno kroz ulicu i ovo je. Dakle, na taj način, ili oni koji, mučitelji koji su imali u svim svojim logorima hrvatske zarobljenike i koji su ih mučili, oni susreću se na ulicama Vukovara danas s njima i nitko im ne smije ništa. Kad ćemo mi početi brinuti se za ono što je izboreno u Domovinskom ratu? Zašto? Zašto? Evo, neku večer sam bio na jednom skupu gdje se govorilo o tim područjima od posebne državne skrbi. Pa, prijatelji dragi, što se to događa u Hrvatskoj? Pa to je apsolutna ludost. Pa oni izgrađuju stanove, kuće renoviraju i stanove bivših jugoslavenskih oficira koji su prije Domovinskog rata tu živjeli i hoće i ciljano se radi na to. A zašto se to radi? Zašto? Ti ljudi niti dolaze u Hrvatsku. Ti ljudi su dobili sve moguće, oni koji su napali Hrvatsku. Zamislite vi, ne znam tko je usporedbu napravio, kada bi njemački oficiri nakon Drugog svjetskog rata dobivali stanove u Parizu jer su za vrijeme okupacije živjeli u Parizu. I da im još Francuska država
obnovi te stanove i sad oni i daje kao, kao nagradu za okupaciju. Dakle, ovdje se događa po mom sudu jedna nevjerovatna situacija gdje narod koji je prije 15 godina izborio svoju slobodu pušta svoju vladu da tu državu koju je izborio prije 15 godina vodi u nekakve nove asocijacije. I to se očito događa, to se događa pred našim očima. I ako mi ne želimo to priznati, ja vam kažem, za nekoliko godina mi se možemo naći u tom zapadnom Balkanu i što smo onda? Dakle, domovinski rat je bio uzaludan. Gdje nam je odgovornost prema tim žrtvama koje su pale? Gdje nam je odgovornost prema svim, svaka hrvatska obitelj je ponešto platila u tom domovinskom ratu? Ja ne shvaćam. Ja ne shvaćam ovu hrvatsku šutnju. Ja ne shvaćam kako je ovo moguće da smo mi došli u ovakvo duhovno stanje. Ja ne mogu to shvatiti. Ja pitam vas, a vi pitajte sami sebe. Dosta je hvalospjeva. Dosta je šutnje i dosta je nekakvih nostalgija. Ja susrećem te ljude koji su sudjelovali u ovom domovinskom ratu. Oni su puni nekakvih nostalgičnih priča, ali nitko ništa konkretno ne poduzima. Svijet je vrlo hladan i svijet je prenatrpan. Ovdje je vaša sudbina, ovdje je vaša odgovornost, ovdje trebate popravljati situaciju. Jer ovdje, ovo je vaša zemlja, ne dopuštajte ni ovoj vladi, ni budućoj vladi, nikakvoj vladi da vam određuju sudbinu. Dakle, treba zasukati rukave, uhvatiti bika za rogove i sudbinu preuzimati u svoje ruke. A na vama je ta odgovornost, jer vi ste budućnost i Hrvatske i hrvatskog naroda. Zadra i ovako činjenično je stanje da u Hrvatskoj vlada garnitura ljudi koja nas, što ste vi rekli, koja ima drugačije planove za nas i to bi pokušao bi ovom uvertirom odgovoriti kolegi. To su jednostavni ljudi, to su, ako ćemo ići sa imenima strankama, to su vam prvenstveno HNS, malo masovniji pokret je SDP, IDS, jedna regionalna stranka koja ne zna što traži. Ako se poziva na drugi svjetski rat, onda svo drvlje i kamenje svaljuje na Talijane. A dan danas, ista ta Istra sa svojim Istrijanima, a ne Istranima, pokušava hrvatsku riječ zatrti u toj pokrajini. Imate, ali ja da ne bi previše otezao, ja bih ovako rekao i postavio pitanje. Mene zanima, mi smo sad neartikulirana masa ljudi i kao što je gospodin Pešvarda koji je tu prisutan napisao u svom članku na HKV-u da ne bi bili pod brojem 9 čudaci, ja bih vas zamolio da vi nama kažete kako usmjeriti ovu silu koja postoji na nešto konkretno, neku stranku. Evo sad se nazire neka nova, kako su je već nazvali, Bjelovarska inicijativa, gdje su pravaške stranke se ujedinile. I ja ne znam, trebalo bi ovim mladim ljudima predložiti konkretno za koga glasuju, jer to je jedini način, mi moramo ući u stranačje nekako. Jer ovo je sve na razini inicijative, tu nema budućnosti, mi se možemo raspršiti i nestati. Ja, ne pitanje. Yeah.
na mjestu, ali odgovor užasno težak i bio bi jako dug. Dakle, nešto treba činiti. Ne može se na ovakvom jednom skupu analizirati što se i kako da napraviti ili organizirati. Evo, spomenuli ste vi nekoliko inicijativa, ja se nadam, ja vjerujem da će biti još takvih inicijativa, a neka svatko drži oči otvorene, neka svatko daje svoje ideje, neka se ljudi povezuju, neka razgovaraju o tim problemima, ali je bitno da se o problemima raspravlja. I bitno je također da ne rasipamo naše snage i da ideje ne miješamo. I da ne dopustimo ovima koji žele stvarati totalnu zbrku, da ne dopustimo ponovne podjele. Ja sam često puta isticao i želim i ovdje naglasiti da je najgore pod nas ako mi počnemo se ponovo dijeliti po onom nesretnom i krvavom Drugom svjetskom ratu. Ja vidim da postoje mnogi interesi da bi se gurao u Hrvatskoj nekakav antifašizam, fašizam. Ma to su, prijatelji dragi, to su floskule koje apsolutno nikakav čovjek, nitko ne bi smio nasjedati. Jer doista, danas govoriti o nekakvom antifašizmu je toliko bespredmetno da je to jedna ludost. I hoću reći, u Drugom svjetskom ratu hrvatski narod je bio podijeljen na te dvije strane, krvave su to bile podjele. I platio je hrvatski narod veliku cijenu. Jer jednu stvar morate uvijek imati u vidu, ako vam nitko bude govorio da je hrvatski narod genocidni narod. Evo, ja sam gospodina Šterca, koji je stručnjak za demografiju, nedavno pitao, da li je poznato i da li ima statistika popisa stanovništva po nacionalnosti prije Drugog svjetskog rata i poslije, i on mi je dao potvrdno, jedini hrvatski narod je bio u minusu od statistike 18 godina, mislim, prije 18 godina period, dakle prije Drugog svjetskog rata i nakon Drugog svjetskog rata. Jedini hrvatski narod je bio u minusu. Svi su drugi bili u plusu. Dakle, kako se može tom narodu koji je jedini u demokratskom vidu bio izgubio, imao gubitke i upravo se zvono genocidnosti objesiti na taj narod? To je jedna činjenica s kojom uvijek možete izići, jer je točna, jer odgovara istini. A druga je stvar, nemojte nikada nasjedati da nas ponovo dijele po tim tragičnim podjelama, jer u međuvremenu se dogodio Domovinski rat. U tom ratu je hrvatski narod jedinstvenim snagama uspostavio svoju državu, ponavljam, nakon tolikih tragičnih stoljeća. Branimo tu državu, ističimo to jedinstvo. To je ključna stvar. Ja vam kažem, i mene vuče srce plakati nekad na tim kosturnicama diljem Hrvatske, Slovenije i Austrije, gdje su ubijani nevini ljudi bez suda. Ali bojim se da ako mi zaboravimo Ovčaru, ako nas ne zanima da se gasi plamen na oltaru domovine, bojim se da i mi sudjelujemo u tome da se zaboravi Domovinski rat. A to, ako se zaboravi Domovinski rat i ako je Domovinski rat bio pogreška, onda mi nemamo domovine. Imajte to uvijek u vidu. Dobar večer svima prisutnima, zovem se Hrvoje Mantić. Ja sam uistinu uvjeren da ste
zapitali ispravnosti svog postupka, prošlosti, da bi se mogli danas išta mijenjati u svom životu vlastitom, što bi to bilo? Hvala. U prvom redu, u svakom životu i na svakom raskrižju postoji određeni splet okolnosti koje čovjeka koji kalkulira sile na određene odluke. Dakle, kad ja gledam svoj, ako bi bile iste okolnosti, normalno i najvjerojatnije da bi ja činio isto što sam i činio. Ja mislim da je... Mnogi su me ljudi pitali da li žalim tu svoju žrtvu i robiju. Iskreno Isusa vam kaže da ne samo da nikada nisam požalio, nego bi bio spreman i danas žrtvovati stotinu i tisuću puta više, jer doista, doista nema većeg stvari i većeg ideala nego se žrtvovati za svoj narod i domovinu. Govorio sam u Vukovaru. Ljudima koji su bili nazočni na promociji knjige moje supruge, jer tada sam bio potaknut odlaskom na Ovčaru. Zamišljao sam si na tom grobištu u Ovčari i razgovor kratki vodio s dušama mučenih i poginulih Hrvata. I nakon pola sata došli smo na tu promociju, pa sam održao jedan govor gdje sam usporedio branitelje Vukovara, našeg Sinišu Glavaševića, naše junake koji su pali tamo, s ovim Spartancima u Termopolima, sa Spartancima, sa Leonidom i njegovih 300 koji su pali za obranu Grčke kad su je napali Perzijanci. 25 stoljeća nakon toga i današnji Grci koji nisu oni Grci koji su nekad bili sjećaju se i tamo još uvijek stoji spomenik na kojem on piše: putniče, ako ideš u Grčku, recite njima dolje da smo mi pali ovdje za njihovu slobodu. A gdje je spomenik? Ima groblje, ali gdje je spomenik da stoji s ponosom, koji kaže današnjem Hrvatu ili današnjem putniku: ovdje su pali branitelji Vukovara, ovdje su pali oni koji su branili Hrvatsku. Jer Vukovar je naša Termopila. Dakle, doista, čovjek u ovom svijetu može svašta postići. Može uspjet materijalno, može postati vrlo školovan, imati nekoliko diploma, ali ako mu duša nije zadovoljna, ako nije vjerovao uzvišene ideale, ako nije bio spreman za to žrtvovati. Ja ne znam, taj čovjek je možda mudar, možda je lukav, ali ja ne bih mogao više, puno više za njega reći. Dakle, ja sebe gledam, evo, neki su me prozvali kao zadnjeg hrvatskog romantika, kao nekakva idealistu, nekakva, što ja znam, sanjara, ali ja volim biti sanjar. I vjerujte mi da sam ja i u zatvoru živio jedan bogat život, jedan dubok život. Zato sam vam govorio o patnjama. Jer i tu je Dostojevski, koji je, ja mislim, najduže, najdublje zavirio ljudsku dušu, rekao: patnje i stradanja su jedini izvori dubokih spoznaja i velikih mudrosti.
I dakle, ne da se kajem, ne da bi drugačije radio, nego ja sam to što jesam i svi smo mi, ali svi mi imamo u svojoj duši tu snagu, taj potencijal i tu samo je trebamo zaviriti, samo je trebamo otkriti. I opet ponavljam, žrtva za ideale, žrtva za svoj narod je, ja mislim, kako može čovjek požaliti žrtvu za svoj narod? Gospodin Vušić šta je napravio. Ja nikad ne mislim da sam mogu vratiti u svoj prošlost, došao bi nazad za Manske Rebe. Došao sam iz Njemačke da pravo je strane da branim Hrvatske. Invalid sam, ne žalim. I to je gospodinom iz Zadra. Upravo danas su korijeni postavljeni od Zadra. Gospodin, ne govorim sad imena, jer smo sad obnovili stranu hrvatskih branitelja koja je do sada bila lijevog i desnog bloka uništena do kraja. Danas su temelji potpisani i krećemo u inicijativu. Ovo oltar domovine koje ćemo nam se zahvaliti. Sramotno ponašanje naše vlade, ja vjerujem svi od vas da ste kršteni, kad ste se par mjeseci pa se toga rodili, da se većinom mi kršteni. Mislim tako da jeste. Gospođa Kosar je kreštena 1995. kad Hrvatska pobjeđiva. Hrvatska neće vas ne vjeriti u Hercegovini. Ja sam došao na taj klub zato što ste klub iz BiH, znači hercegovački Hrvati većinom, znači kako je rekao i gospodin Vušić, svi korijeni otići od vašeg kamenjara. Isto ćete sad vidjeti da će ovi korijeni što bune dolaze stranke branitelja doći isto Dalmacije. Pitao bi gospodina Vušića za sebe, kako da se ja ugradim od sve ove silnih napada. Šta na nas branitelja vlada gada. Mi, ja mogu samo pozvati ove mlade da nam se pridruže, da krenemo kod nacionalna stranka, bez ideologije lijevo i desno, samo Hrvatska. Onom komu, kako ste rekli, komu ne paše, neka ide van, a komu paše, neka ide van. Hvala. Doista, hrvatski branitelji, a posebno hrvatski ratni invalidi, a još više 100% invalidi. Njima je najteže dakle. Zato i ovo što sam ja govorio, da je meni teško, ja sam na neki način uzidao tu Hrvatsku, na taj hrvatski oltar svoj kamenčić i zato mi teško pada ovo današnje stanje, ali ja sam dugo godina robovao i na to navikao. Ali hrvatski invalidi koji su izgubili dijelove svoga tijela i svojom krvlju, natopili ovu zemlju, svetu zemlju Hrvatsku. I da danas moraju oni gledati što se ovo događa i da bi se moglo dogoditi da njihova žrtva i dijelovi njihovog tijela koji su ostavljeni diljem ove zemlje budu uzaludni. Oni su frustrirani i njihove frustracije su opravdane. A što reći onih 15.000 mrtvih? Prijatelji dragi, narod koji zaboravlja svoje heroje i svoje mučenike, taj narod
vrlo lako gubi svoju slobodu i svoju državu. Nemojmo ih zaboraviti i nećemo izgubiti svoju slobodu i državu. Ja sam Stjepan Mažar, elektroinženjer iz Zagreba. Ja mislim da nas domoljubni Hrvata ima dovoljno i da smo jedna tiha većina. To je moje osobno mišljenje. Moje osobno mišljenje je da nama nedostaje jedan vođa, karizmatičan i jedan stožer oko koji bi ga se mi okupili. Kao što gledam, nastao je jedan vakum između te tihe većine i pomanjkanja vođa koji bi nas pokrenuli. Tu je nastao vakum u kojima, nažalost, se mi sve više razjedinjujemo. Ja sam gledao na internetu, ima nas 40.000 udruga. Raste iz dana u dan. Svaki čujemo još i ova, još i ova. Da krivo ne shvatite, u Zagrebu, koliko znam, ima od naših branitelja 80. To možda ti znaš bolje nego ja. 300. Još više? 300. Znači, još više. Ja sam za 30. Mi trebamo jedan stožer oko kojeg ga ste okupili, jer vi vidite tu negdje da se nešto može formirati. Hvala. Ova razjedinjenost, bilo braniteljskih udruga, bilo drugih udruga ili političkih struktura u Hrvatskoj, nije rezultat samo naše gluposti. Niti one povijesne teze kako su Hrvati rogovi uvreći. Opet moramo biti svjesni one što sam rekao, da je Hrvatska negdje u pustinji i da nije ovako lijepa i bogata, nitko se ne bi za nju zanimao. Ovdje je uložen veliki novac. Ovdje su ljudi potkupljivani i ovdje je namjerno i ciljano stvarano i bit će stvarano ovo nejedinstvo. Ali zato mi moramo biti mudri, moramo biti pametni i moramo u sebi biti jaki. Moramo jačati svoju vlastitu snagu, svoj vlastiti duh. Moramo biti bolji od drugih. Jer treba slijediti onu staru hrvatsku izreku: uzdaj se u se i u svoje kljuse. Neće nama bolji život ni bolju budućnost dati ni Europa, a još manje bilo kakve zapadno-balkanske asocijacije. Ali nećemo mi na zelenu granu bez obzira ako ne probudimo u sebi te duhovne potencijale. Jer zapamtite, prijatelji, jednu stvar. Nietzsche, Friedrich Nietzsche je davno, prije više od 150 godina, ili skoro 150 godina, napisao onu poznatu izreku da je Bog mrtav. Nije Bog mrtav, nego je Bog istjeran iz ljudskih srca. Mi smo pustili i istjerali Boga iz našeg vlastitog srca. On je tu, on je prisutan. I svi drugi ideali su prisutni. Ali mi trebamo, svi pojedinačno, otvoriti naša srca, zaviriti u naše duše, obogatiti sebe individualno. Onda ćemo biti složniji i spremniji i na slogu, i političku, i gospodarsku, i svaku drugu. Ali puno je u Hrvatskoj danas, nažalost, sitnih duša i velikih ega. Ja sam sudbini zahvalan da sam toliko patio, pa sam nekako, vjerujem da sam uspio nadvladati taj svoj ego i te svoje slabosti, jer svi mi imamo slabosti. I to mi je nekako nagrada najveća za tu partiju. I nemajmo straha, ne smijemo se ničega bojati, ali straha se možemo osloboditi samo kad probudimo u sebi te svoje unutarnje snage.
I tu će tada na ostalo se sve riješiti, kao što je ranije rekao. Evo, još jedno pitanje i za kraja i Marko. Pitao bih vrlo konkretno glede vaše akcije Otmica aviona. Čija ideja, odnosno sa čije strane je došao prijedlog oko postavljanja one nesretne bombe u Preticu? Pitam to zato jer je poznato da je UDBA imala umješane prste u gotovo svim porama društva tadašnje Jugoslavije, pa i među hrvatskim nacionalistima, i nastojala je diskreditirati njihove napore. Znači, vrlo konkretno, otkuda vam je došla ta ideja? Jer mislim da to je diskreditiralo vaše napore. Da, hvala na pitanju. Dobro je pitanje, samo trebali smo ga, ne bi želio zamarati ljude, evo mi smo si već primakli kraju, ali u nekoliko samo riječi. U prvom redu, još uskoro, još u toku ove godine, hrvatska će javnost biti dosta detaljno upoznata s ovom mojom akcijom, odnosno našom akcijom sa zrakoplovom, i u toj će, tada će biti objašnjeno na dugo i široko i dosta temeljito odgovor na ovo pitanje. A ukratko za sada, kažem, ideja je moja. Potreba je bila apsolutna, a nesreća je bila apsolutno nepredvidiva. Dakle, obzirom da mi nismo imali nikakvo oružje, a vi imate pravo da su velika većina akcija kontrolirane i vođene po kojekakvim agenturama i njihovim infiltriranim ljudima. Dokumenti u Beogradskom arhivu i sjednicama nakon naše akcije svjedoče o tome kako su oni šokirani bili i što su sve radili, o čemu su već razgovarali, koliko su Ameriku optuživali, da su čak oni organizirali otmicu, ali obzirom da mi nismo imali nikakvo oružje na zrakoplovu, a da bi pokazali ozbiljnost našeg koraka i da bi ih uvjerili da mislimo ozbiljno i da bi ih upozorili da se ne miješaju u stvar dok mi ne provedemo misiju, mi smo ostavili, ja sam ostavio i u mojoj glavi je došla ta ideja i to je bila apsolutna potreba, po mome sudu i danas. Ostavio sam eksploziv sastavljen i rekao njima o čemu se radi. I moje uvjerenje i danas. I danas se vrši veliki pritisak iz ovih američkih policijskih struktura, da ja o tome ne govorim. Moja je sumnja da je tu napravljena odrođena sabotaža. Što se mene tiče, ja sam se osjećao kao da dajem malo dijete babi. Jer to su stručnjaci za eksploziv i u povijesti, u 35 godina povijesti New Yorka, nalazile su se eksplozivi raznih kombinacija i s raznim mehanizmima i nikada nije bilo nesreće. U ovom slučaju se dogodilo. Dakle, ovdje ja sam morao ostaviti to kao upozorenje da se mi ne šalimo. A što se dogodilo, to sam Bog zna i ja ću to, velim, uskoro će biti objašnjeno uširile. A ja sam ne mogu, recimo, ništa dokazat, nikome reći, jer ja nemam, to sam Bog zna, ali ja mogu samo neke indicije, odnosno prikazat sliku kako sam ja to napravio, što je od tog bilo i koja je moja teorija i zašto. A to će biti urađeno. Još samo jednu stvar, prije nego završimo, želim ostaviti vas s još jednom mišlji. Dakle, ima ovdje u Hrvatskoj dosta ljudi koji su
pokušavali i danas pokušavaju na mene ostaviti, objesiti nekakvo zvono terorizma. Uvijek je bilo terorista nečiji je narodni heroj junak za druge terorista. A ovo vam želim reći. A ova akcija sa zrakoplovom je bila zamišljena i izvedena kao jedna dramatična, kao jedna drama koja je bila isključivo promidžbene naravi. Da bi se hrvatski narodni problem iznio na pozornicu svijeta. I ništa drugo, to je isključivo promidžbene naravi bila stvar. Međutim, oni koji su htjeli stvar okrenuti naopačke, njima je to prolijevanje krvi, odnosno smrt policajca koja se dogodila, ili nesretan slučaj, ili je bila sabotaža, bilo kako bilo, njima je ta nesreća poslužila da bi nas prikazala kao nekakve monstrume, kao nekakve teroriste, kao nekakve i tako dalje. Ali sama narav akcije i sama poznavanje nas, Amerikanci, pravi Amerikanci nikad nisu sumnjali u naše časne namjere i u pravu narav akcije. Samo oni koji danas slično govore o Hrvatima, hrvatskim ratnicima, Hrvatskoj kao takvoj. Dakle, uvijek ima u svijetu ljudi koji žele stvari prikazati na svoj način, iskriviti, jer jednostavno ne podnose određenu ideju, jednostavno jer su intelektualne prostitutke, jednostavno jer njihovo viđenje svijeta nije kao naše, odnosno naše nije kao njihovo. A dok mi ne dođemo u takav svijet, bilo to ovdje u Hrvatskoj, bilo to u Europi, gdje možemo voditi dijalog o svemu. Evo kao što sad vodimo dijalog ja, imam određenu filozofiju i određeni svjetonazor. Ja pokušavam taj svjetonazor i filozofiju objasniti ljudima. Odnosno, ja imam svoje poglede na svijet. I ako se taj dijalog, dakle, onaj koji ima različiti pogled na svijet, različiti svjetonazor, da li oni zagovarali globalizam, internacionalizam, nekakav životinsku farmu za ljude, to je njihova stvar. Ali idemo o tome voditi dijalog. Dakle, što se ja protivim i što danas nedostaje u svijetu je nedostatak tog dijaloga. Veliki i jaki sa svojim oružjima i sa snagom svoga novca nameću čitavom svijetu svoju istinu. I tu nema zbora, tu nema dijaloga. Dakle, nedostatak tog dijaloga je prokletstvo današnjeg svijeta i zato smo mi došli na rub propasti. Zato je nastala ovakva lutnica. Zašto se ne može voditi dijalog? Zašto na hrvatskoj televiziji se pojavljuju uvijek isti tumači naše nedavne prošlosti i samo njihovo viđenje? I zašto se ne pokreću ključni problemi? I zašto se ozbiljno ne govori o stanju današnjeg uma i duha, ne samo hrvatskog čovjeka, nego inače čovjeka u svijetu? Jer kaže vam opet, oni koji su sretni s ovim stanjem danas, meni se čini da onda s njima nešto nije u redu. Zahvaljujem se svima vama što ste došli i podržali u našu tribinu. Evo još samo jedna mala obaveza za kraj, za one koje možda zanima iscrpnije nekako izvješte u životu gospodina Pušića i njegove žene, mogu u svim većim knjižarama kupiti znači knjige koje ona autorica Ljubavnici i luđaci, Tvoja krv i moja, izdavač je Mozaik. Eto, hvala vam još jednom svima što ste došli i vidimo se na jesen.